U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Molitva zahvale Bogu za svetog Josipa i za uslišanja nakana velike i male devetnice do svetkovine, donešene prve velike srijede u srcu, kao i napisane, te u košaricu pred kipom svetog Josipa stavljene do mise i prikazane Bogu pod misom po rukama našeg duhovnika. Predragi naš Oče nebeski, pogledaj na nas sabrane u ovom Tvom svetom hramu, crkve Svete Mati Slobode, u pobožnom predanju pred Tobom, kao vjerna Tvoja djeca, donoseći Ti svoje zahvale za mnoga uslišanja po zagovoru svetog Josipa, Isusovog počima, hranitelja i zaštitnika. Hvala Ti što si ga i nama darovao za zagovornika i zaštitnika domovine Hrvatske prije gotovo 338 godina, kao i naše molitvene zajednice prije gotovo 18 godina. O naš mili, dragi, ponizni i moćni zaštitniče sveti Josipe, evo nas k Tebi večeras, prvog dana velike devetnice, kroz 9 srijeda i poslije 9 dana pred svetkovinu Tebi u čast, Bogu na slavu, a nama na spasenje, donoseći Ti s ljubavlju i zahvalom zagovorne molitve za 6 velikih nakana ove velike i male devetnice. Prva, donosimo naše zahvale, ali i nakane kako u srcima, tako i napisane i stavljene u košaricu pred Tvojim kipom i svetim oltarom. Po posvećenim svećeničkim rukama župnika i duhovnika Dom Peje bit će prikazane pod Euharistijom u molitvi vjernika nebeskom Ocu, Sinu i Duhu Svetomu. Drugo, molimo za blagoslov naših obitelji, za ljubav, mir, slogu i zajedničku molitvu, za vjerski odgoj u obiteljskom domu, predškolskim ustanovama i školama, bolesnu djecu i mladež, sve preporučene u Josipovom molitvenom vijencu, starije, nemoćne i bolesne članove naše molitvene zajednice, kao i preminule članove i duhovnike. Treća nakana, za djecu i mlade, njihovo uspješno školovanje te pronalaženje radnog mjesta i pravednu naknadu za rad. Četvrto, za dar bračnog partnera i brak blagoslovljen djecom i ljubavlju. Peta, molimo za našu crkvu i papu Franju, biskupe, svećenike, bogoslove, nova duhovna i redovnička zvanja, za svećenike salezijance, redovnice kćeri Marije Pomoćnice, za našeg duhovnika i župnika Don Peju Orkića, kao i rektora Nacionalnog svetišta svetog Josipa u Karlovcu, monsignora Antuna Sentea, za salezijanske suradnike, za misionare po svijetu, za sve laike koji Te, sveti Josipe, proslavljaju uz Gospodina srcem i dušom. Molimo za domovinu Hrvatsku, za odgovorno i savjesno vršenje povjerenih im dužnosti od svih žitelja domovine. Molimo i za blagu, svetu i sretnu smrt. Svim žarom i pouzdanjem molimo, blagoslovi nas u ovoj velikoj devetnici. Ti nisi nikada i nikome odbio svoju pomoć koju je s pouzdanjem od Tebe tražije. Tako je rekla sveta Terezija Avilska, Tvoja velika štovateljica. Stoga Te molimo, usliši nas kao što si i nju, zagovaraj nas i pomozi nam, sveti Josipe, da ostanemo vjerni Bogu u pobožnom predanju, življenju i u ljubavi po uzoru na Tebe. Prikazujemo Ti krunicu posvećenu Tebi, sveti Josipe, kroz sve devetnice, na sve prikazane nakane, moleći Te, budi nam u pomoći. Očuvaj nas od svake nečistoće duše i tijela, te da odano s vjerom, ljubavlju i poniznošću služimo Isusu i Mariji,
po uzoru na tebe i tvoje krijeposti. To te molimo po tvome Sinu Isusu Kristu. Amen. Sveti Josipe, naš moćni zagovorniče i zaštitniče, moli za nas. Vjerujem u Boga, Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje i u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desna Bogu Ocu Svemogućemu, od onud će doći suditi žive i mrtve. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji neka nam umnoži vjeru. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji neka nam učvrsti ufanje. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji neka nam usavrši ljubav. Sveti Josipe, moli za nas da po primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O mili, dragi, strpljivi, ponizni, sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Amen. U prvom otajstvu Josipove krunice razmišljat ćemo o tome kako je Josip žarko volio Isusa. Ugledajmo se u tu Josipovu ljubav prema Isusu. Iz ljubavi prema njemu odrekao se sebe i sebe stavio u drugi plan. Kako dobar primjer naše oholosti kada volimo isticati sebe, hvaliti se nekim svojim uspjesima, a zapravo ne vidimo da sve ono što vrijedi u našem životu da nam je darovano. Usput, poput Josipa, upravo učimo se poniznosti kako bi i po nama svijet bio ljepši i bolji. Iz Josipove poniznosti Isus je rastao. Neka iz naše poniznosti rastu naše obitelji i ljudi koje je Bog stavio na naše životne puteve. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista.
Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O mili, blagi, strpljivi, ponizni, sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam grijeha i grijeha. Amen. U drugom tajstvu Josipove krunice razmišljat ćemo o tome kako je Isus slušao Josipa i ljubio. On koji je savršen Bog ponizio je sam sebe. Slušao je svoje stvorenje i upravo time nam je pokazao put. Bio je dječak, ali bio je i pravi Bog i ljubio je svog zemaljskog oca Josipa. Baš iz te jedne uzajamne ljubavi i mi trebamo danas učiti. Iako pored sebe susrećemo ljude za koje možda mislimo da smo snažniji od njih u bilo kojem smislu, poput Isusa trebamo ih slušati i ljubiti. Koji put se dati u službu tih ljudi pored nas, koji možda ne razumiju sve što mi razumijemo, koji ne umiju sve što mi umijemo, ali baš iz Isusove poniznosti prihvaćajmo i te ljude i doprinosimo boljem i kvalitetnijem uspjehu društva u kojem živimo. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice,
djevičanski oče Isusa Krista. I u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i uvijek i u vijeke vjekova. Amen. O mili, blagi, strpljivi i ponisni sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Amen. U trećem tajstvu Josipove krunice razmišljat ćemo kako je Josip za Isusa marljivo radio. Htio je svojom muškom snagom osigurati siguran i topli dom i blaženoj djevici Mariji i Isusu. Nije ga bilo sram raditi. Nije se izvlačio. Trudio se da imaju sve ono što jedna obitelj treba imati. Neka on bude poticaj i svima nama, bez obzira kakve okolnosti bile, a nisu ni Josipove bile bolje, da se trudimo raditi, da ne moramo ispovijedati grijeh ljenosti, nego da budemo marljivi i našom marljivošću svijet postaje bolji. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista.
Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i u vijeke vjekova. Amen. O mili, blagi, strpljivi i ponizni Sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran otac. Amen. U četvrtom tajstvu Josipove krunice razmišljat ćemo o Isusu koji je Josipu pomagao. Josip je omogućio da Isus može učiti i raditi. Ne možemo danas ne sjetiti se brojnih koji traže posao, a u ovom društvu ga ne pronalaze. Molimo da oni koji žele raditi ostvare svoje temeljno ljudsko pravo kako bi svojim poštenim radom zaradili plaću za sebe i za svoju obitelj. Posebno kod ove desetice želimo moliti za sve nezaposlene i za one koji rade, a ne dobivaju uopće ili dobivaju nepravednu plaću. Molimo za naše mlade da si u našoj domovini, kojoj je Sveti Josip uskoro 338 godina moćni zaštitnik, pronađu posao, a ne da moraju odlaziti u svijet tražeći svoj kruh. Izmolimo našem hrvatskom društvu prostore u kojima će svaki onaj koji želi da i može raditi i pošteno zaraditi svoj kruh. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe, pravedni zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe, pravedni zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe, pravedni zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo.
Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O mili, blagi, strpljivi i ponizni sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu. U petom tajstvu krunice svetoga Josipa razmišljat ćemo kako je Josip bio u društvu blažene djevice Marije i nebeskog Sina, našeg brata Isusa Krista. I tako ostavio svojevremeniti život i preselio se u vječnost. Može li biti blaženije smrti? Svi se pomalo bojimo da će nas bolest u starosti prikovati uz krevet. I upravo zato smo večeras ovdje, kako bi nas Bog po zagovoru svetog Josipa ponajprije oslobodio smrti u kojoj nećemo biti pomireni s Bogom i bratom čovjekom. A onda se smijemo nadati da i prelazak iz ovoga života u vječnost ne bude na teret drugim ljudima. Molimo za blagu i svetu smrt. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista.
Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O mili, blagi, strpljivi i ponizni Sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Amen. Bože Oče, nestvorena Tvoja riječ udostojila se u tišini zaodjenuti slabom ljudskom naravi, u skrovitosti Nazaretskog doma u kojem je Sveti Josip bio glavar. Po njegovu zagovoru stišaju nama buku strasti, neurednih nagnuća, da svojim govorom častimo samo Tebe, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, moli za nas. Sveti Josipe, moli za nas. Slavni porode Davidov, moli za nas. Svjetlo
stvoritelju spasenja, moli za nas. Glavaru slavne obitelji, moli za nas. Josipe pravedni, moli za nas. Josipe prečisti, moli za nas. Josipe premudri, moli za nas. Josipe jaki, moli za nas. Josipe poslušni, moli za nas. Josipe vjerni, moli za nas. Ogledalo strpljivosti, moli za nas. Ljubitelju siromaštva, moli za nas. Uzore radnika, moli za nas. Uresu domaćega života, moli za nas. Čuvaru djevica, moli za nas. Potporo obitelji, moli za nas. Potporo u teškoćama, moli za nas. Utjehom bjednih, moli za nas. Ufanje bolesnih, moli za nas. Zaštitniče prognanih, moli za nas. Zaštitniče potlačenih, moli za nas. Zaštitniče siromašnih, moli za nas. Zaštitniče umirućih, moli za nas. Strahu zlih duhova, moli za nas. Pokrovitelju svete crkve, moli za nas. Zaštitniče Hrvatske, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, Gospodine. Postavio ga je gospodarom doma svojega. Bože, koji si se neiskazivom providnošću dostojao izabrati blaženoga Josipa za zaručnika presvetoj majci svojoj, daj molimo te da njega, koga kao pokrovitelja častimo na zemlji, zavrijedimo imati zagovornikom na nebu, koji živiš i kraljuješ u sve vijeke vjekova. Amen. Sveti Josipe, djevičanski oče Isusa Krista i pravi zaručniče blažene djevice Marije, moli za nas